bilo kraljevstvo mog oca. Mjesto pravednosti. Ali kraljica je sve promijenila. Vodite ga! Vaša visosti. Što si rekla? Ljudi trebaju velikodušnost. Znaš, zaboravila sam da ti imaš stav. O svemu. Ogledalo na zidu mom. Tko je najljepši na svijetu, Tom? Ljepota krasi vas, visosti. Ali ja ljubku djevu vidim sad. Gledam te i samo želim biti najljepša na svijetu, Tom. Kraljica je zla. Morate pobjeći u šumu. Ovog ožujka. Roditelji su mi govorili da je ova šuma čarobno mjesto. Dobar dan, ima li koga? Čovjek. Što ste mislili da sam? Ništa. Doh. Ovdje si sigurna od kraljice. Kraljica nam je otela baš sve. Trebat ću vašu pomoć. Vrijeme je da spasimo kraljevstvo. Želja moja sja, neba da će kata, sreća sletit na prag. Klasična priča. Pronađite Snjeguljicu. Ćao živjeti. Ovo je naše kraljevstvo i sad smo ga došli vratiti. Što si rekla? Oprosti, dušo. Jesam li te uplašila?